Dragi gledatelji, lijep vam pozdrav, dobrodošli u još jedno izdanje Ravnopravnih među nama. Danas je sa mnom Marko Vrdoljak, čovjek koji je prije puno godina, sad već možemo tako reći, otkrio svijet fotografije i učinio čudo. Proputovao je cijeli svijet, njegove fotografije promoviraju ljepotu Hrvatske, ali još puno, puno toga, pa evo o tome ćemo pričati danas. Marko, dobrodošao i hvala što si nam došao u goste. Hvala vama, hvala Karlovcu, hvala što ste me pozvali. Kako je sve krenulo i kada? Nije fotografija bila nešto čime si se ti oduvijek bavio, nego si to otkrio putem, pa evo mali kratki osvrt na početke. Da, fotografija je doslovno pala s neba meni u život. Prilikom jednog manjeg poslića, na nagovor djevojke tadašnje, smo kupili fotoaparat i počeo sam fotografirati, ne znajući baš ništa o fotografiji. Klikao sam što sam vidio, razmišljao o tome svijetu oko sebe, na koji način ga zabilježiti, i nakon 6 mjeseci sam ufotografirao jednu od fotografija koja je meni osobno dan danas najdraža. Zove se Ovči raj. I jednostavno krenulo je polako, te fotografije sam objavljivao na tadašnjoj stranici, zvala se ptičica.com za amatere fotografe, i dosta je bilo ljudi koji su to lajkali i počeli slijediti, i polako su onda krenule nekakvi manji projektići, pa veći projektići, pa nagrade, i doslovno, evo, mogu dan danas reći da je fotografija pala s neba, zato prije tog momenta i te kupnje fotoaparata prvoga prije sad već 15 godina me apsolutno fotografija nije zanimala, jer sam totalno iz drugog svijeta. Došlo je do suradnje, i to vrlo rano, nakon što se počeo baviti fotografijom, možemo reći vrlo rano je došlo do suradnje s Ministarstvom vanjskih poslova Republike Hrvatske, i nastala je jedna predivna izložba koja je imala i više izdanja, Amazing Croatia. Uh-huh. Ta izložba je proputovala dosta velik dio svijeta, pa evo možda kratko i o tom projektu. Pa da, vrlo brzo, nekakvih godinu i pol nakon te kupnje fotoaparata, očito su ljudi iz Ministarstva vanjskih i europskih poslova čuli ili bili na nekoj od mojih izložbi, pozvali su me i predložili mi suradnju, kao što Ministarstvo vanjskih i europskih poslova i propagira na razini kulturne suradnje, kulturne promocije Hrvatsku po svijetu, ne samo kroz naravno moje radove, to su radovi i drugih fotografa, glazbenika, umjetnika. I tada je nastala prva izložba za Ministarstvo vanjskih i europskih, zvala se Nevjerojatna Hrvatska. Nakon toga, par godina kasnije, smo napravili i drugu izložbu o ljepotama Hrvatske, treću Plavo-zelena Hrvatska, i evo sad je već četvrta izložba, putuje po svijetu i promovira na direktan i indirektan način ljepote naše zemlje. Kakve su to fotografije? Evo, spomenuo si Ovči raj, s kojim se sve zapravo počelo događati kad ti se desila fotografija, odnosno ti si se desio fotografiji, možemo i tako reći. Te fotografije koje su činile ove izložbe su na neki način nastavak tog Ovčeg raja, nekako i stilski možda, i svjetlo i ta ljepota koju ističeš uvijek, ti je neki primarni kriterija, bih rekla. Kakve su te fotografije, kako su one nastajale, što je tebi bitno? Sad sam svašta nešto nabrojala, ali pa kako dolazi do inspiracije, koliko je inspiracija, koliko je talent, koliko je neki trenutak, kakav je proces nastanka tih fotografija? Konkretno te fotografije za promidžbu Hrvatske, za Ministarstvo vanjskih i europskih poslova, to su turističko-promotivne vrste fotografija. Znači, uvijek te fotografije moraju u sebi sadržavati lijep kut gledanja na neku ljepotu Hrvatske. To su obično sukusi, ja ne znam, kada formiramo neku novu izložbu, ja donesem svojih, ne znam, 500, uži neki izbor od 500 fotografija cijele Hrvatske. To je bitno da imamo mogućnost odabira ljepota cijele Hrvatske, ne promoviramo samo ove znane naše hrvatske dijelove, Dubrovnike, Rovinje,
Split i ostalo, nego da imamo tu i ljepote Slavonije, Hrvatskog Zagorja, kontinentalne hrvatske like, pa onda i naravno našeg jadranskog obalnog dijela ljepota. To su fotografije ili koje su nastajale u nekakvim razdobljima nekih drugih projekata koje sam radio, ili neke sam radio baš posebno za te izložbe. Kako ih stilski nazvati, moraju biti znači turističko promotivne, znači moraju sadržavati ljepotu određenog krajolika, naše kulturne baštine ili arhitekture, i više manje su to fotografije koje su snimane u, ja to volim reći, vedrim vremenskim uvjetima. Znači tu nema, ne znam, kiše, nema blata, ne znam, nečega, nego je to uvijek zeleno, plavo, zeleno, sunčano, pozitivno. Svjetlo je važno, ali ne samo ovo vanjsko, nego i ono unutarnje. To je isto nešto što ti voliš istaknuti, koliko ti je važno svjetlo. Da, pa fotografija je zapravo bilježenje svjetlosti i ja volim uvijek kroz fotografiju promovirati i gurati tu nekakvu pozitivnu stranu pogleda na svijet. Znači, vidjeti lijepo oko sebe. Naravno, fotoaparat može biti usmjeren i u nešto ružno, u nešto loše. Ne znam, dođete na plažu, bilo koju jadransku plažu, možete fotografirati ljepotu te plaže i kamenja, mora, prirode, a možete naravno naći i vrećicu sa smećem pa to fotografirati. Ja pokušavam uvijek gurati pozitivu i kroz fotografiju promovirati pozitivnu energiju, jer to i osjećam, a i mislim da je u današnjem svijetu bitno gurati i podcrtavati i naglašavati pozitivu, jer negative imamo jako puno. Pa evo, pozitiva je urodila brojnim plodovima u tvom životu. Najnovija izložba, ta putujuća po svijetu, je završila čak u Njujorku. O čemu se radi u zgradi UN-a na vrlo važnom mjestu? Evo, tvoja izložba, da čujemo. Da. Pa evo, opet, zahvalnost svima koji su utjecali na moj fotografski rad, zahvalnost Ministarstva vanjskih i europskih poslova, zahvalnost naravno Hrvatskom konzulatu, veleposlanstvu u Americi, u New Yorku, gospodinu Ivanu Šimunoviću. Ta izložba se dogodila, bila je vezana za naravno Dan državnosti Hrvatske, dogodila se ove godine u 6. mjesecu u zgradi Ujedinjenih naroda na Manhattanu u New Yorku i bila je postavljena kao dio promocije Hrvatske i bila je postavljena, ono što je lijepo i bitno istaknuti, ne u visitor centru, znači ne u onom dijelu zgrade Ujedinjenih naroda gdje dolaze posjetioci i turisti, nego na dijelu gdje dolaze delegati i političari, što je jako bitno, jer zgrada Ujedinjenih naroda je sukus, ona privlači političare iz cijelog svijeta, u toj zgradi svi lobiraju za svoje zemlje, za nekakve političke ciljeve svojih zemalja, i vrlo je veliki uspjeh Hrvatske da je izložba bila baš u onom dijelu gdje svi ti političari koji na dnevnoj bazi dolaze u zgradu Ujedinjenih naroda moraju proći kroz izložbu ljepote Hrvatske i na taj način direktno ili indirektno doživjeti tu našu zemlju koja je po meni, ja sam proputovao svijeta i objektivno i subjektivno sam zaljubljen i dalje u Hrvatsku i mislim da je unikatna, specifična i da na jako malo prostora imamo jako puno lijepoga za pokazati. Jedan jako vrijedan projekt koji svakako moramo danas spomenuti, iako je već prošlo nešto godina od kada si to radio, je film s Dominikancima, 7 dana stvaranja. Pa evo, kako je to bilo iskustvo, o čemu film govori, kako je nastao u jednom posebnom okruženju. Da. Film 7 dana stvaranja sam odlučio snimiti nakon što sam upoznao i čuo životnu priču dominikanskog svećenika Marka Bobaša. Priča njegova životna je stvarna, fantastična i meni fascinantna bila. Da sada ne idem u detalje te priče, nakon što sam to sve zajedno spoznao kako on živi, na koji način živi i stvara svoju umjetnost kao svećenik danas, kontaktirao sam Dominikanski samostan u Dubrovniku gdje je on u tom momentu živio. Predložio sam im snimanje filma o Marku Bobašu i njegovoj životnoj priči i njegovom stvaranju umjetničkog dijela.
i kontemplaciji svega toga zajedno, što je jedan svećenički život nama koji ne živimo svećenički život i izvana je jako fascinantan i zanimljiv. Dominikanci su to prihvatili, dozvolili su mi da živim s njima u tom samostanu, prekrasan samostan Dominikanaca na pločama unutar samih gradskih zidina. I snimili smo film u trajanju od nekakvih sat vremena o tom cijelom procesu stvaranja jednog umjetničkog djela koje Marko Bobaš stvara, o njegovom dnevnom životu, dnevnom ritmu kontemplacije, razmišljanja i samoga stvaranja. I nakon toga, budući da je taj cijeli projekt sam odlučio snimiti zahvalnosti na mom talentu, nismo htjeli, ja osobno nisam htio nikakvu zaradu od toga imati, i ponudio sam Hrvatskoj radioteleviziji da besplatno dajemo taj film za emitiranje. Hrvatska radiotelevizija je to prihvatila i evo već sada je 13, 14, 15 puta taj film prikazan na HRT-u u udarnim terminima i guramo opet ljepotu nekakvu umjetnosti. Također, vrlo značajan projekt sa Dimitrijem Popovićem, poznatim akademskim slikarom, velikim umjetnikom. One su ovdje. Nastala je jedna neobična izložba. Evo ovdje imamo i fotomonografiju sa poznatim hrvatskim damama iz svijeta glume, estrade, ne znam... Sporta. I tako dalje. Ona je zanimljiva i umjetnički i svojom porukom i načinom, ne samo što su poznate žene tamo, mislim, to je vjerojatno jedan bonus, ali je projekt vrijedan sam po sebi jer je uistinu nešto novo, nešto posebno. Pa evo, kako je uopće došlo do suradnje, kako je došlo do ideje? Da, to je isto jedan zanimljiv splet okolnosti. Gospodin Popović i ja se znamo već neko vrijeme i jedna od stvari što je meni prije imponirala, Dimitrije kao veliki umjetnik, veliki slikar, ali ne samo slikar, on je i pisac i mnogo stvari sadrži u sebi umjetničkih, je u jednom trenutku dosta cijenio moje aktove. Ja sam snimao aktove u nekim fazama tih svojih projekata. I u jednom trenutku sam ja njemu poklonio jedan svoj akt. Nismo se vidjeli neko vrijeme i sreli smo se jednom prilikom na ulici i on mi kaže, joj Marko, moram ti pokazati na mobitelu, mi pokaže, on je preko tog mog akta slikao. Što je meni bilo prekrasno. Baš je zanimljiv jedan crtež napravio na mom aktu. I onda se meni rodila ideja da, kako smo sličnih razmišljenja, a ne preklapamo se u dvije različite umjetnosti, da ajmo napraviti nekakav projekt zajedno. Idemo spojiti fotografsku i slikarsku umjetnost. Dosta dugo smo razmišljali i rodila se nakon gotovo dvije godine razmišljenja, razgovora, ideja da napravimo ovaj projekt One su ovdje, koji je zapravo projekt govori o ženskoj energiji, ženskoj snazi, ulozi žene u današnjem svijetu, ali kroz energiju i prikaz žena iz biblijskih motiva. Zato što kad se danas govori o Bibliji, kad se govori o vjeri, dosta se spominje muških likova u tim svim pričama i naravno se vrti oko generalno oko lika Isusa i sad dalje da ne nabrajam, a vrlo malo toga se zna o ženskim ulogama, kojih naravno osim djevice Marije i sada Marije Magdalene i ostalih, jako malo ljudi koji nisu u vjeri, koji nisu u kršćanstvu, zna koje su uloge žena bile i na koji način su ženske uloge utjecale na cijelu priču Biblije. I odlučili smo napraviti priču kroz odabir 21 lika iz biblijskih motiva, ženskog lika, koji je zapravo imaginaran lik. Odlučili smo nakon toga kontaktirati hrvatske žene, ali smo išli prema ženama koje su već na neki način poznate u javnosti i pitati ih da li žele sudjelovati u projektu kako bi utjelovile u svom liku današnjem lik žene iz Biblije.
Ono što je bilo zanimljivo, mi smo naveli 50-ak likova iz Biblije i nazvali smo pojedine naše modele, nabrojat ću samo neke, Severina, Nina Badrić, Sandra Perković, Ana Rucner, Zdenka Kovačiček, Tereza Kesovija, to su sve osobe koje su prihvatile sudjelovati u tome. Ono što je bilo zanimljivo je da su one same morale odabrati koji lik one žele predstaviti unutar samog projekta. To je bilo zanimljivo vidjeti. Zašto je neka od njih odabrala taj lik? Mi smo svaki lik opisali u par rečenica, što je bila, ne znam, Marija Magdalena, koje su njene bile uloge unutar same biblijske priče, i onda je svaka od njih morala reći ja želim utjeloviti taj lik. Dalje je faza tekla tako da su mi te poznate javne ženske osobe morale doći na snimanje bez šminke i bez frizure, što je jako onako izazovno bilo. Došli su mi na snimanje, nakon toga smo kreirali fotografiju kako bi ta jedna djevica Marija trebala izgledati, kako je ona izgledala. Sukladno tome, ne kako je ona fizički izgledala, nego kako je ona emotivna, duhovna osoba bila, što je činilo strukturu njenog duhovnosti i njene osobnosti. I onda smo pokušali prikazati to kroz portretnu fotografiju, što je bilo vrlo izazovno. Kako je izgledala, ne znam, Salome, kako je izgledala Dalila, ne fizički, nego što je ona bila, što je ona utjelovila, na koji način je ona odigrala ulogu unutar te velike priče koja se zove Biblija. Nakon toga smo to 21 dijelo te fotografije, koje su crno-bijele, isprintali na velika slikarska platna i predao sam to Dimitriju Popoviću. To je bilo slikarsko platno na koje je naravno on mogao intervenirati kasnije raznim tehnikama. Prošlo je godinu dana. Dimitrije je povremeno, naravno uz sve svoje druge projekte koje on ima jako puno, slikao i napravio je evo 21 dijelo koje smo nakon toga počeli izlagati. Izložba se zove One su ovdje. Prvo otvorenje te izložbe bilo u galeriji Sponza na Stradunu u Dubrovniku. Nakon one čuvene korone, kad je sve bilo zatvoreno, nije bilo umjetnosti, nije bilo događanja ničega, veliko otvaranje je bilo 6. mjesec prije sad već 2 ili 3 godine u Dubrovniku. I to je bilo jako posjećeno, jako dobro. Nakon toga smo gostovali u Splitu, u Marmontovoj, u fotoklubu Split. Ove godine smo bili u Rovinju sa tom izložbom i sljedeće godine smo konačno u Zagrebu. Izložba u Zagrebu je kada i gdje? Otvorenje će biti 9.1. Fotoklub Zagreb. Fotoklub Zagreb kao meni posebno drag fotoklub koji dodjeljuje nagradu Tošo Dabac, koji je jedan od najstarijih fotoklubova u Zagrebu, ima svoje renome. Dimitrije je pristao, evo, i nadam se da će nam i naši modeli doći, ko će moći doći od njih 21. Znam da je to skijaški tjedan Hrvata i da puno ljudi ide na skijanje, ali evo, ko će moći, pozivam i vaše gledaoce i slušatelje da dođu. Još ovako jedna zanimljiva stvar iz tvog profesionalnog, ali privatno-profesionalnog života je su putovanja koje organiziraš za ljude koji nisu primarno fotografi, ali vole fotografiju, vole putovati, vole se družiti i na neki način evo priuštiš probranoj ekipi nesvakidašnja iskustva, gdje ste sve putovali, evo kako to uopće funkcionira, kad si s tim krenuo, kako si se uopće toga dosjetio. Znamo da si ti već godinama neko ko obilazi Brijune, fotografira ih i onda si tu privilegiju želio podijeliti s drugima. Ali nije se zaustavilo samo na Brijunima. Evo kako je to izgledalo. Pa krenulo je sve sa Brijunima. S obzirom da sam snimao 2 fotomonografije i gotovo 70 filmova o Brijunima, u jednom trenutku sam uživao, naravno Brijuni su prekrasna jedna točka svijeta i Hrvatske, u tome je razmišljao na koji način podijeliti tu ljepotu uživo sa ljudima. I odlučio sam tamo pokrenuti fotografske radionice na Brijunima, gdje mi je uprava Nacionalnog parka dala sva otvorena vrata i
omogućila da mi da pokažem javnosti dijelove Brijuna koji su zatvoreni za javnost, poput otočića Vanga, poput Malog Brijuna, tvrđave Fort Minor, površne staze Zelenikovac, ornitološkog rezervata Salina i tako dalje. I kako je to krenulo, ta fotoradionica Brijuni je s godinama rasla. Jako puno ljudi je kroz tu radionicu prošlo, i fotografa i ne fotografa. I stvorilo se, nakon tih radionica koje traju po 4-5 dana na Brijunima, dosta prijateljstava. I ljudi su rekli, oj Marko, bilo nam je to lijepo, daj nam, jednostavno su htjeli putovati sa mnom. Jer ta putovanja su uvijek sukus i fotografskog gledanja na svijet, umjetničkog gledanja na svijet, hedonizma na neki način i opet ukazivanja na ljepotu same destinacije. Nakon Brijuna sam počeo raditi fotografske radionice i ture po Tajlandu, jer Tajland osobno sam dosta puta posjetio i volim ga. Pa je tu sad već jedno 6, 7, 8 puta smo bili na Tajlandu u razno raznim grupama. To nisu samo fotoradionice, tu putuju i ljudi sa mnom koji nisu fotografi, jednostavno žele biti dio tog svemira, žele na taj neki drukčiji način doživjeti destinaciju, a da nije turistički. Nakon toga se rodila ideja o Toskani, jer Toskana je jedna od najfotografiranijih regija svijeta i zbilja je fascinantna, prekrasna. Pa smo već tamo bili sad jedno 7-8 puta, pa sad svi ti su rekli ajmo u New York, pa sad idemo sljedeće godine u New York i radit ćemo Siciliju vjerovatno drugi dio godine. Tako da to su putovanja pozitivne energije, nazovemo to tako, i budući da se ja grozim tog turizma nekakvoga, to je baš, nije za probranu ekipu, to je za ekipu koja voli ljepotu i koja voli na neki miran način oživjeti tu ljepotu, a ne ono turistički autobus, pa 500 ljudi, pa gužva, pa svima tamo. To su male grupe ljudi, ne znam, u New York nas ide maksimalno 10, u Toskanu 15. Pa evo, ljudi očito dobro prihvaćaju tu vrstu organizacije, tu vrstu pozitivne energije i za sada smo, za sljedeću godinu, sva putovanja su me već popunjena. Osim Sicilije koju još nismo objavili, ali mislim da će i to biti vrlo, vrlo posjećeno. Imaš puno hobija, znam da voliš roniti, evo par riječi o tome i možda još nešto što nismo spomenuli, a što ti je važno u životu. Ronjenje je moja ljubav od kad znam za sebe. Doslovno s 4 godine se sjećam da me tata, koji je tada bio podvodni ribolovac, stavljao sebi na leđa dok je išao u podvodni ribolov i onda sam ja imao one male narukvice, nisam znao ni plivat ni ništa, malu masku i onda me je teglio na leđima dok je ronio. I onda kad bi vidio ribu i trebao išao za ronit, ostavio mene na površini, ja sam to gledao. Znači, ronjenje i podvodni ribolov od uvijek su mi nešto što... Ja sam inače instruktor ronjenja s bocama, to mi je struka. Ronio sam i u vojsci, i po Brijunima i svugdje. I ronjenje dan danas su mi jedan odmak od ovog svijeta koji je svijet za sebe. Ljudi koji vole more i podmorje znaju o čemu govorim. Znači, to je jedini moment svemira gdje i dan danas nemamo mobitele, nemamo nikakvih zvučnih šumova, nemamo ništa drugo, nego je čovjek sam sa sobom i sa prirodom, pogotovo kada ste ispod, onda se jedino s čim jeste u toj prirodi, u tom jednom drugom svemiru i osluškujete svoje disanje, svoje srce i na neki način sam zaljubljen u more od uvijek cijeli život. Fotografiraš, pretpostavljam, isto pod vodom sada, kako si zaronio u svijet fotografije pa si onda to spojio, je li tako? Naravno, i fotografiram i snimam. Tu je najzanimljiviji projekt bio snimanje podmorja Brijuna. Brijuni su, naravno, kao nacionalni park zaštićeni i tamo se doslovno može vidjeti podmorje kako je nekad bilo. Ribe koje se ne boje čovjeka, prekrasan biljni životinski svijet do dubine, mislim da su Brijuni nekakvi 47 metara najdublji tamo kod Penede. I naravno, tamo smo radili fotografiranje, snimanje toga podmorja, svih životinskih vrsta, svih živih biljnih vrsta, rakova, školjkica. To je jedan prekrasan projekt bio. Evo, puno smo toga
dotaknuli, malo smo zagrebali po površini, možemo to tako reći. Puno radiš, kako se organiziraš, evo, kako izgleda, ne mogu reći kako izgleda tvoj radni dan, je vjerojatno svaki dan drugačiji, ali je li imaš nekakav sustav da to sve stigneš, da gdje crpiš energiju, evo malo o tebi, o tvom nekakvom pristupu, životu i poslu. Pa gledajte, meni, ja nemam osjećaj da išta radim, iskreno. Zato meni je fotografija i snimanje takav užitak dan danas da kad moram otići negdje i snimati nešto 8 sati ili fotografirati, nemam osjećaj da sam radio i jedne sekunde. Jer uživam u tome. Dižem se sa entuzijazmom, sa veseljem da idem nešto raditi, ali zapravo uživam u tome, tako da nemam osjećaj da je to nekakav posao. Naravno je posao, naravno da donosi neku materijalnu i financijsku nagradu za sve to zajedno, ali sve stižem zato jer radim po osjećaju i došao sam u momentu u životu gdje mogu birati što radim, s kim radim i uistinu uživati. A kad je dobra energija, kada se probudite s dobrom energijom, onda nije bitno da ste u nečemu 2 sata ili 12 sati ili 30 sati, jednostavno uživate u tome što radite, odnosno uživate u samom uživanju, u tom cijelom procesu stvaranja i stignem sve. Evo, s veseljem. Drago mi je da je tako, evo od srca želim da tako i dalje ostane i evo do neke druge prilike, vjerujem da ćemo imati još novih tema, pa evo uvijek si dobrodošao. Hvala ti lijepa. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, hvala vama na pozornosti. Vidimo se za tjedan dana.